Samo da spominjem ovo, jer me jedan naš brat, onaj, Allah ga dragi nagradio, usmjerio me u razmišljanje, čak mi je poslao neki ovaj kao snimak sa YouTube jednog daje kako govori o mezhebima. Kaže, ovaj daje je Haman izjednačio mezhebe sa sektama. Pazite, mezheb nije sekta. Ashabi Resulullah sallallahu alaihi sallam su se različili. I Resulullah im odobrio. Jedni klanjali, jedni nisu klanjali. Različit pristup imali. Znači, pravna škola je nešto što je pravno rješenje onoga insana koji ima sposobnost da ti kaže sabro sam sve hadise u abdestu, to ti je tako. Ja nemam sposobnost. Ja se bavim hadisom 17 godina. Nisam sabro sve hadise koji govore o abdestu da ti mogu govoriti o tome. Nego ima pravna škola ovim je alhamdulillah sve pripremi. Šta je tu? Postoje miješanje mezheba, kaže. Ja sam, kaže, mezheb moje muhammedanski, nije ni hanefijski, ni šaf. Čovječe Boži, kada počneš miješati mezhebe, imaš ogromnu opasnost da ti ni po jednom od četiri mezheba ne bude namaz primjer. Hajde, namaz ti nije primjer. Ne bude ti brak primjer, bolan. Legneš u postelju, lego si u haram. Ja sam to objašnjavao u Crvenoj džami dok smo bili. U tri mezheba, od uslova valjanosti bračnog ugovora je šta? Saglasnost staratelja, babe, jel? Kod Hanefija nije, ali po dva uslova. Da se djevojka udaje za momka koji joj priliči, znači da joj je on prilika, i druga stvar da meher, vjenčani dar, bude adekvat. I sad on kaže, dobro, nije babo, ne dao što me boli briga, kod Hanefija možeš bez saglasnosti staratelja. I legne sa njom, a nije rekao, pazi, nije rekao da kod Hanefija šta? Ne. Imaš dva uvjeta. U sva ova tri mezheba, kaže ulema, ako ima momak koji je prosi, koji joj priliči, koji će joj dati mehar, misli, samo je različit metod, ide kod kadije da je kadija vjenča umjesto babi. Dok Hanefija kaže, nema problema, ako je ona baš takav momak, ona to može sama. Jer punoljetna može se sama udati. Po dva uslova, znači nisu oni općenito, liježe u postelju, šta? Uzuo iz jednog mezheba ono što ne zna. Ovaj detalj je isto vezan za abdest, molim vas. Mi kažemo, ja ne znam, ja slijedim šafijski mezheb. U redu, nije problem. Kod šafija, nijet i redoslijed su ti farzi. Znači, bez nijeta nema abdesta. Ako nisi čvrsto na nijetu ide. Kod hanefija ne, dovoljno je da si oprove dijelove tijela i imaš abdest. Kod šafija moraš reći, gospod, u sebi, jel, u srcu moraš na nijet. Druga stvar koja je farz kod šafija jeste redoslijed. Znači, moraju ove radnje abdesti. Pranje lica, pranje ruku, potiranje glave i pranje nogu moraju ići jedna za drugu. Ja sad tebi kažem, banalan primjer, stalno se susrećete sa tim. Spajanje namaza. Kod nas Hanefija nema spajanja namaza, nego samo na hađu. Ti si abdestio po hanefijskom mezhebu i onda si odlučio da klanjaš da spojiš namaze po šafijskom. Šta si uradio? Po hanefijskoj pravnoj školi namaz ti nije ispravan jer nema spajanja, nego samo na hađu. A po šafijskom nisi imao ni abdesta. Pa vidite šta to radi, ja to studentima stalno govorim. Nauči jedno i potom je rad, ali proširi znanje, nije problem. Nauči da se kod šafija može spojiti namaz. E onda kad abdestiš, a znaš ideš napoli gdje će spajati, pazi da čvrst nijet imaš i pazi da spoštovo redoslijed. I kad spajaš namaz, kažu, kako ti bogat spajaš, ne može to po hanefijskom. Brat, jeste ne može po hanefijskom, ali može po drugom. A znaš kod drugi da trebaš redoslijed i nijet imati? Znam, brate, nauči se. Znači, naučio sam da trebam imati nijet i da imam redoslijed i po njihovom mezhebu spajam. I zato smo rekli, nemojte reći, ulema je otežala, ulema je olakšala, širina života, ljepota. Samo ne treba insan biti džahil. Džahil je samom sebi neprijatelj. Kako da tebi bude prijatelj? On je samom sebi dušman, ti očekuješ da tebi bude prijatelj.